Hrvatski tekvando reprezentativac Filip Grgić ovim se sportom počeo baviti prije 20 godina. Svakodnevno trenira, a treninge ne propušta. Čak mi se puno puta dogodilo da sam išao i bolesno, što baš nije bilo najbolje, niti završilo najbolje poslije, ali rijetko se to bilo. Do danas je postigao zavidan broj sportskih uspjeha na velikim natjecanjima. Član je Repke od 2003. Nastupa u kategoriji do 68 kg, s težinom nema problema, tako da može jesti baš sve. Budući da je dugi niz godina u sportu, kaže da ga je sport odgojio i kroz njega je stekao svoje društvo i danas svoje najbolje prijatelje. Da, znači od najbitnijih nacionalnih godina je to svjetsko prvenstvo. Još imamo značajnu pripremu što je u Makarskoj tjedan dana i nakon toga 8.5. putujemo za Rusiju. Što se tiče konkurencije, sigurno će biti najjače natjecanje, najjače svjetsko prvenstvo do sad. Znači ova kategorija je uvijek jedna od najbrojnijih, sigurno će biti više od 100 natjecatelja u kategoriji, tako da je jako teško predvidjeti koji je to borilački sport i tak sport. Teško je predvidjeti i prognozirati išta, ali eto, s obzirom kako smo se pripremili i nadam se da će biti sve u redu i da će sve od sebe i probati i napraviti što bolje rezultat. Što se tiče taekwondoa, da više ništa ne napravim, nemam više rezultat u taekwondou, moram biti zahvalan. Ovo što sam napravio već je jako puno i mnogi bi bili presretni da su na mom mjestu, tako da stvarno ne bi biti presretni s ovim što sam sada napravio. Naravno, tu su još neki ciljevi koje želim ispuniti, do kojih danas treniram. Filipe je sretno u Rusiji.